Digitalno gospodarstvo svojom brzinom promjena, inovacijama i dosegom postavlja integraciju jedinstvenog tržišta na sasvim novu razinu. Podržavam ovaj prijedlog jer informacijske i komunikacijske tehnologije čine bit digitalnog društva i danas sačinjavaju približno 20% europskog godišnjeg rasta produktivnosti i 4,5% europskog BDP-a. Isto tako generiraju preko 25% privatnih ulaganja u istraživanja i razvoje te kao takva mogu dati izniman doprinos zapošljavanju i gospodarskom rastu. Ovom direktivom žele se odrediti minimalna prava i obveze na razini cijele unije kako bi se olakšalo uvođenje elektroničkih komunikacijskih mreža velike brzine. Dodatni cilj predstavlja promicanje otvorenosti i djelotvornosti tržišnog natjecanja u području mrežnih usluga, a digitalna infrastruktura poboljšava sve sektore gospodarstva te je od velike važnosti za socijalnu i teritorijalnu povezanost. Smanjenje troškova uvođenja elektroničkih komunikacijskih mreža velike brzine znatno bi doprinijelo digitalizaciji javnih sektora, odnosno pružanju učinkovitijih usluga građanima, ali i smanjenju troškova javne uprave. Također, ubrzani razvoj tehnologija doveo bi do povećanja potražnje za EU uslugama, a upravo iz tih razloga smatram da se kako poslovnom, tako i privatnom sektoru mora pružiti prilika da budu dio digitalnog gospodarstva. Hvala. Grazie, passiamo alla relazione Gualtieri, onorevole Murphy. Thank you, President. In my 3 years in this Parliament, I've seen clearly what David Cronin in his book Corporate Europe meant when he said the